Treća sreća za državne službenike ili jednostavno dokaz da HNS predvođen Draganom Čovićem ipak povlači konce u vijeću ministara BiH. Izbjegnuta je opasnost od kašnjenja ili blokade u isplati plata, ali samo nekoliko sati nakon upućenog poziva HNS-a da se odluka usvoji. Bio je to prvi znak da će se i Vjekoslav Bevanda pojaviti. Ipak ova odluka sa sobom nosi ograničenja. Biće plaće, biće to, ali nema više veći kapitalno ulaganja, nema ničega. Dok se ne usvoji proračuna, on je zakonska kategorija. Što se tiče mene, ministarstva, mi smo mirni, mi smo dali to u proceduru. Upućeni budžet za ovu godinu stigao je do protokola članova predsjedništva BiH. Dalje nije mogao jer ga Milorad Dodik, kao donedavni predsjedavajući ove institucije, odbijao staviti na dnevni red. Mislim da je sada vrijeme i da predsjedništvo Bosne i Hercegovine konačno izvadi iz ladica prijedlog budžeta koje je ovaj savjet ministara, odnosno nadležno ministarstvo, prije najmanje 6 ili 7 mjeseci uputilo. Pitanje je zbog čega se odugovlačilo i ko je blokirao cijeli proces. Nikad nisam se bavio blokadom i ja blokiram one koji ne postupaju po zakonu i ometaju procese. A ja kao blokator, to nije jednostavno obilježje mene kao osobe i nikome ne može na to ni tjerati ni davati mi nalog. Ovo je sve politički igrokaz, to da vam sad kažem. I pritisak na Vjekoslava Bevanda. Ko je vršio pritisak ostalo je nepoznato. Bevanda odgađanja sjednica pravda različitim tumačenjima među članovima kolegija. Sa druge strane, predsjedavajući vijeća ministara BiH jasno objašnjava kako se privremeno finansiranje iskoristilo u političke svrhe. Pa zato što je ničim izazvan, gospodin Dodik najavio da će biti prekinuto financiranje institucija Bosne i Hercegovine. Iako njegova stranka nema članova u vijeću ministara Bosne i Hercegovine, svi oni koji misle da na takav način mogu izvršiti dodatni pritisak ili ucjenu da se ubrzaju bilo kakvi procesi u vezi sa formiranjem vijeća ministara, vjerujte mi da neće uspjeti. Do formiranja novog vijeća ministara BiH još ćemo čekati, a ukoliko ne usvojimo budžet ubrzo, isti bi nas scenarij mogao ponovo dočekati, a za druge političke ciljeve.